šta snovi o seksu otkrivaju o nama? Govore li moji snovi nešto o mojim željama i čežnjama? Studija koju je sproveo Univerzitet u Ohaju pokazala je da muškarci razmišljaju o seksu oko 18 puta dnevno, a žene oko 10 puta dnevno. Stoga nije ni čudo što tema seksa također igra veliku ulogu u našim snovima. Ali šta tačno znači seksualni snovi? Šta otkrivaju o našim željama, čežnjama ili možda i strahovima? I zašto je tako vruće u podsvijesti? Saznaćete u ovome videu. Ostanite do kraja. Seksualni san može biti pokrenut stvarima koje nas podsvjesno brinu ili našim čežnjama i željama kojih ponekad nismo ni svjesni. Erotski san nudi niz razloga za tumačenje snova zbog mnogih skrivenih i otvorenih tragova. Vaša podsvijest želi da vam skrene pažnju na nešto i pomogne vam. Zato se nemojte zatvarati, već dođite do dna okidača svojih snova. Prepoznati erotski san koji je pokrenut željama ili čežnjom relativno je lako. Kada se probudite, izražavate želju da ponovo uronite u san. Takav san se može posmatrati kao zahtjev podsvijesti da osvijestite svoje čežnje i snove i da im se prepustite. Zbog inhibicija ili vašeg privatnog okruženja možda niste bili u mogućnosti da postanete svjesni ovih čežnji ili ih proživite. Međutim, prilikom njihove implementacije treba napomenuti da njihova implementacija ponekad može biti opasna ili jednostavno previše dobra stvar. Trik nije u tome da se san realizuje jedan na jedan, već da se od simbolike sna prepozna jasna poruka koja je u njemu skrivena i da se uskladi sa stvarnim životom. Podsvijest koristi određenu simboliku u našim snovima da nam kaže stvari. Tumačenje ovoga mora se vršiti ovisno o osobi i njenom odnosu prema simbolima koji se pojavljuju u snu i ne može se generalizirati. Na primjer, ljudi koji ne vole ili nemaju veze sa zmijama, ali sanjaju o njima u vezi sa seksom, mogu imati podsvjesni strah od neuspjeha ili čak neki strah od seksa. S druge strane, za ljude koje vole zmije, ovaj simbol je povezan sa zavođenjem. Predmeti i pejzaži koji se pojavljuju u snu također mogu dati zaključke o našem unutrašnjem biću, kao i simboli snova. Ponavljajuća mjesta ili pejzaži mogu ostati u lijepom sjećanju ili ukazivati na neriješene probleme. To zavisi od toga da li vam se lokacija u snu čini prijetećom ili poznatom. Većina ljudi povezuje suncem okupan, bujan i plovan
slobodan krajolik sa seksom u svojim snovima. Ali to takođe ovisi o preferencijama osobe koja sanja. Orgazam u snu, je li to uopće moguće? Da, jeste. Naše misli i osjećaji igraju važnu ulogu u orgazmu i to se servira u seksualnim snovima sa našim svjesnim i podsvjesnim željama. Međutim, vjerovatnoća da će se doživjeti orgazam dok spavaju mnogo je veća kod muškaraca nego kod žena, a objašnjenje za to je vidljivo jednostavno. Muškarci se bolje isključuju, a žene previše razmišljaju, čak i podsvjesno. Tumačenje vaših seksualnih snova može vam pomoći da istražite svoju seksualnost i također pružite informacije o vašoj ravnoteži u smislu požude, želja, potreba i fantazija. Ako se san ponavlja nekoliko puta, vaša podsvijest želi da vam hitno nešto kaže, pa slušajte svoje tijelo i suočite se sa svojim strahom ili ostvarite svoje najsenzualnije snove. Hvala vam na pažnji i do idućeg videa. Veliki pozdrav!